Poštovani dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija, svima lijep pozdrav i dobrodošlica na početak našeg radijskog druženja u emisiji Agape. Ovog puta smo se uputili u Split. Snimili smo razgovor s jednim vrlo angažiranim svećenikom. Dr. Don Mihael Mišo Prović rođen je u Metkoviću 1975. godine. Osnovnu školu je pohađao u Opuzenu, a klasičnu gimnaziju i sjemenište u Splitu. Za svećenika Splitsko-Makarske nadbiskupije zaređen je 2000. godine. Na Fakultetu odgojnih znanosti pri Papinskom Salezijanskom sveučilištu u Rimu 2014. godine obranio je doktorsku radnju iz područja religiozne pedagogije. Danas je predavač pri katedri religiozne pedagogije i katehetike na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu. Isto je tako povjerenik Ureda za pastoral mladih, duhovnik studenata u pastoralnom centru Blaženoga Ivana Merca. Razgovarali smo s Don Mihaelom, rekao bih, o mnogim stvarima: društva, mladih, vjere, odgoja, pedagogije, naših odnosa jednih prema drugima. Nadam se da će nam i ova emisija uroditi plodom u srcima i poticati nas da svakodnevno i mi budemo angažirani u širenju radosne vijesti. Don Mihaele, nakon što smo čuli u najavi nekoliko podataka o vama, o vašem životu, sigurno je našim slušateljima korisno i zanimljivo čuti odakle potječete i gdje se zapravo rađala ta odluka postati svećenikom. Pa ja sam rodom iz Neretve, znači jedno malo mjesto Opuzen, koje danas broji oko nekih 800 obitelji. Radnička obitelj, otac i mama su uistinu bili poljoprivrednici, moja obitelj se danas s tim bavi, jeli, poljoprivreda je glavni izvor financiranja, u Opuzenu je teško pronaći neki posao izvan poljoprivrede. Tako da evo danas brat i nevista i njihova obitelj dalje obrađuju mandarine, ljeti se sad i tikvice i pome i tako, jednostavno. Rekao bi jedan lijep i sljedan život, ali poljoprivredni. Jeste li vi kao dječak to radili? Pa to je bila obaveza, ja se sjećam da uvijek nakon nastave išlo se poslije podne recimo nešto raditi na zemlju, par sati se uvijek provodilo. A sad ovako u jesensko vrijeme kad je berba mandarina, znalo se malo i duže ostati, tako da nije mi to nikad bio problem. Uh-huh. Jeste bili vi u sjemeništu ili? A ja sam već kao dijete bio stalno ministrant i onda sam negdje tamo u 7. razredu mi je za župnika došao Don Vinko Sanader i njegov rad s nama mladima me nekako oduševio, sam stvarno išao nakon 8. razreda u sjemenište i evo od 90. godine sam tu nekako u Splitu. Uh-huh. To znači ruši se onaj stereotip da ministranti kasnije postanu najgori vjernici. Pa ne znam, ja mogu reći, barem što se tiče Opuzena, da smo uvijek imali jako dobar pastoralni rad sa ministrantima. Naši župnici, evo, od Don Joze Bebića, Don Mate Kaleba, pa evo i poslije Don Vinka i svi i poslije njega je Don Stipe Jerković također je odlično to radio, pa i sad je mladi bio župnik Don Hrvoje Dragun. Uistinu mogu reći da su svi jako lijepo radili sa tom, vamo reći, malom djecom. Jel? Osnovna škola, evo, momke treba s nečim zabaviti, jel? Curice najčešće idu pjevati u zbor, a onda muški, evo, oni se opredijele nekako biti ministranti i ja moram priznati da mi je to bilo nešto jako lijepo. Tada nije bilo, mojoj osnovnoj školi nije bilo župnog, odnosno školskog vjeronauka, nego samo župni vjeronauk, tako da smo mi djeca vrlo rado išli na taj župni vjeronauk, ali je ono subotom bilo nekako okupljanje nas ministranata sa župnikom, a djevojčice koje su pjevali u zboru ne bi bile sa časom, tako da to je nešto bilo isto jako lijepo da smo svake subote u jednom takvom malom mjestu koje nema nekih drugih puno mogućnosti okupljanja djece za vikend, jeli, imali redovito susrete i često puta izlete, hodočašća, prilagođene normalno nama djeci, ali nama je to bilo nešto jako lijepo. A što to znači, kažete, oduševljen sam bio radom župnika? Koji su to detalji koji danas evo, mogu biti isto tako prezentirani da onda mladi, da djeca uistinu dožive svećenika kao svog pastira i da onda čak se rodi duhovni poziv?
Iz sadašnje perspektive moram priznati da smo mi kao djeca stvarno voljeli to doći kod župnika. Ili? Znači, bilo da se radilo o vjeronauku koji je trajao, ne znam, možda nekih pola sata, 45 minuta najviše, ali uvijek je bilo nakon vjeronauka nekako dodatno druženje. Ili, ili u župnoj kući ili okolo kuće, ovisi koje je doba godine. Ili? Uvijek smo se nešto igrali, zabavljali. Evo, nekad je čak bila neka vrsta zabave i da smo nešto pomagali. Nama je bilo samo lijepo i ugodno biti, ajmo reći, u društvu župnika i časnih sestara. Uvijek je trebalo i u crkvi nešto i počistiti ili prenijeti, popraviti, posložiti. Tako da, evo, mi smo djeca uvijek vrlo rado pomagali župniku i časnim sestrama, ali evo, upravo unutar toga, tih aktivnosti se rodila ta neka, rekao bih, kao mala grupa, jedna mala zajednica koja se okupljala. Ali onda, ne samo da smo se mi kao djeca okupljali, okupljali su se i naši roditelji. Jel? Oni su možda bili bratim ili mama je pjevala u zboru. Tako da, tu sam vidio tu oduševljenost naših obitelji za župnu zajednicu i koliko smo se svi nekako dali u tu župnu zajednicu. Jel? A za uzvrat smo stvarno dobivali mnogo i od tih i svećenika i časnih sestara koji su uvijek bili tu za bilo kakve naše potrebe, razgovore. Pa evo i sad vidim koliko je teško ikoga okupiti u nekakve grupe koje bi za bilo šta se brinule. Jel? A mi smo imali tako dobre župnike i časne sestre koji su evo, nas uistinu odgajali. Jel? Trebalo je i svu tu galamu odslušat, sve te krikove i ne znam, često puta bi bila i kakva tučnjava ili nekakva, ili djeca smo, pa se uvijek nešto događalo, vrlo dinamično, ali evo, oni su imali vrlo veliko strpljenje da stvarno brinu o nama i da nas usmjeravaju. I tako, evo, negdje kad sam ja bio 7. razred, kad su baš bile te možda i turbulentne godine i kad se nekako počinje živjeti pubertet, pojavio se Don Vinko Sanader koji je stvarno s nama radio baš i po grupama i na određene teme, okupljao nas je, tada je prvi put župa Opuzen išao na neko hodočašće u Rim i ne znam, to su uistinu za nas malo mjesto bili neki veliki događaj. Jeli? I uistinu evo iz tog takvog nekog okupljanja nas mladih i djece u crkvi, rodilo se i moje zvanje, ali evo ne samo moje, i Don Jure Bjeliš je nakon mene još se zaredio za svećenika, imamo jednu časnu sestru Mila Dejak također. A bilo još zvanja, samo evo nisu oni došli do kraja s te svoje duhovne priče. Evo. Da, i onda dolazak u sjemenište i ta formacija vaša, čime bi vi nju možda na poseban način kazali da vas je obilježila? Što se tu zapravo na poseban način uči? Evo, ljudi ne znaju nekada koje navike treba nekada stjecati, koje navike ostavljati. Ja sam došao u sjemenište 90. na jesen, taman je to bio i cijela moja ta srednja škola je bio u principu taj ratni period. Ono što me u sjemeništu, rekao bih, baš izgradilo i kao osobu i puno mi pomoglo u životu, to je baš ta disciplina, red, rad, disciplina. Molitva se podrazumijevala, urednost u bilo kojem pogledu, u čišćenju i cijele kuće i sobe i namještanja kreveta. Uvijek je bila ta neka disciplina koja nas je tjerala da budemo baš dobri i pozitivni i da brinemo jedni drugima. Jel, ako je neko nešto uprljavo, očistit će neko poslije od nas. Jel, mi smo sami brinuli o urednosti razreda gdje smo išli na nastavu. I cijelu kuću smo imali jedno malo čišćenje srijedom, kao čisto onako da se sve stavi na svoje mjesto, a subota je bio dan baš kad bismo imali kao generalno čišćenje kuće. Ili tu sam zapravo naučio da se ne treba stiditi uzeti ni metlu ili ne znam nešto počistiti WC ili kuhinju ili bilo šta. I na kraju smo imali i određene tjedne kad je ko bio zadužen za određene dužnosti, da uistinu cijela kuća, odnosno sjemenište, bude uredno, čisto i sve na svom mjestu. Jel? A paralelno s tim kad se učimo discipline na tom području ili čistoće i higijene, automatski je išla ova disciplina što se ticalo same nastave. Jel? I tu se trebalo biti redovit, to je ipak program gimnazije, klasične, jel? Moralo se puno toga učiti, moralo se biti odgovoran redovito, baš imati pozitivne ocjene. Ja se sjećam, imali smo toliko puno latinskog, grčkog i engleskog, na primjer, ili samo ta tri jezika je trebalo skoro svaki dan ponešto učiti i jedna lekcija barem je bila 10 do 20 novih riječi. Jel? Ako niste tjedan dana učili te jezike, to vam je novih 60 do 80 riječi. Jel? I to je jako teško poslije nadoknaditi. Zato se baš tu učilo kroz tako nekakve predmete toj disciplini. Svaki dan je trebalo odraditi jedan dio posla koji ako danas ne odradiš, sutra će ti biti duplo teže i sve tako. I tako kroz 4 godine uistinu se čovjek nauči
i odgovornosti prema sebi, jeli? Ali s druge strane učimo se baš i odgovornosti prema drugima jeli? Ili prema zajednici u kojoj se živi. I to je nešto što bih ono, uistinu skoro bi rekao preporučio svakome. Jeli? Sad ovdje kao studentski kapelan na Studentskom sveučilištu vidim da to isto vrijedi i za naše studente. Jeli? Oni kad s nekim su cimeri, uistinu nije to samo moja soba, to je soba mene i mog cimera. Trebamo zajedno čistiti sobu, brinuti o namještaju, o bilo čemu. Znači baš se učimo jednom suživotu koji nakon škole svakako treba nastaviti živjeti, ne znam, mladi će sutra u obitelji kad se ožena ili opet brinuti o svojoj djeci, o supruzi, kako već tko osnovi obitelj ili ako neko ode i u svećenike, opet će ga čekati ova jedna disciplina i briga za zajedništvo. A onda ta se briga za zajedništvo zapravo treba prenijeti na ovaj društveni kompletan život. Jeli, uistinu moja odgovornost prema gradu u kojem živim, prema ulici u kojoj živim jeli, ili općenito društvu u kojem se nekako krećem i radim. Koja je razlika do mladene između sjemeništa i kasnije bogoslovije i studija teologije? Mnogi će nekada reći, ono, ko završi temeljito sjemenište, kasnije to na fakultetu puno lakše ide. Pa u sjemeništu smo još nekako djeca. Jeli? I točno, rekao bih, ta naša želja možda i biti svećenici ili naša želja da se školujemo, da se formiramo u nekako dobre ljude je prisutna normalno, ali velike su nekakve možda turbulencije, posebno u emocijama, jeli? To je pubertet, zaljubite se ili izgubite se s obzirom na nastavu ili jednostavno u nekom trenutku bude toliko teško da netko dalje nema volje i pratiti taj program, neki napuštaju, neki padnu godinu, upadnu u razne krize ili jednostavno dođe period kad se tim srednjoškolcima ne da ništa. Jel? Zaljubiš se i onda ti ispadne kao ono sve katastrofa, samo je to najvažnije, ili ne znam, neko se s druge strane razljeni pa onda ne stigne više te stvari nadoknaditi ili netko jednostavno vidi da ta škola nije za njega. Često puta, osim školskih problema, može biti baš i kriza i zvanja, tako da rekao bih da su to godine pune turbulencije i da svaka kriza koja postoji je normalna kriza, jel? Ali zato smo tu imali odgojitelje koji su brinuli o nama da kroz duhovne razgovore, ispovijedi ili već se vidi da neko ima neku krizu, da se popriča malo ili mi kolege vidimo da je neko upao u neku krizu pa se pokušamo potruditi da mu pomognemo da iziđe iz te krize. Jel? Vrlo slično je poslije u bogoslovi. Jel? Nakon mature ništa se bitno ne mijenja. Samo smo istu igru digli na jedan drugačiji nivo. Jel? Sad je možda već malo ozbiljniji pristup i studiranju, možda čak i duhovnom zvanju, već smo možda malo više razabrali da to ipak želimo. Jel? A i tu isto dolaze onda krize, normalno kao u svakom studijskom razdoblju, pitanje smisla, je li to baš za mene, možda bi mogao biti nešto i drugo u svome životu, pa onda je pitanje krize, možda i zvanja koja bi morala biti u tih 5 godina studija teologije. Tako da, nekako, ne znam, i sjemenište i bogoslovija su mi dali mnogo u životu, baš po pitanju da preuzmem odgovornost za sebe i svoj život. Je li? I to je možda nešto najvažnije, naučiti se biti odgovoran, jel? A tu mogu reći da mi je baš cijeli taj tim odgojitelja i u sjemeništu i bogosloviji baš pomogli da slobodno donosim odluke, ali da te odluke moraju biti, kvalitetne, dobre za mene osobno, jel? Da ja otkrijem što to u svome životu stvarno želim, jel? I evo, Bogu hvala, nakon sjemeništa i bogoslovije, evo, došla je 2000-ta, ja sam se zaredio za svećenika i dobio prvu župu na Pujankama u Splitu. Mm-hmm. Naravno, uvijek su nekako duboke uspomene na taj trenutak slavlja mlade mise. Ono, čovjek kao da se ono vrati u svoj zavičaj, u svoju kuću i kaže, evo ga, pod navodnicima, uspio sam. Pa, mlada misa je nešto možda, uistinu, ne mogu reći sad najljepše, ali jedan od vrlo lijepih trenutaka u životu kojih sam imao kao, evo, do sada u svojoj 44. godini, jeli, bilo je tu puno lijepih trenutaka, svakako i matura, pa jeli, i osjećaj diplome, pa im, eto, na kraju osjećaj ređenja đakonskog, pa svećeničkog, pa mlada misa, to je puno tih nekih, ajmo reći, nekih takozvanih peak experience-a, ili baš velikih iskustava, bitnih iskustava koji te onako oplemenjuju. A i nakon normalno mlade mise i ovoga bilo je još puno tih lijepih susreta, odnosno osjećaja, da se čovjek osjeti da je nešto napravio, taj osjećaj zadovoljstva i ispunjenja,
Ali moram priznati da je mlada misa, možda zbog još te neke moje nezrelosti ili još sam na neki način, tek mi je 25 godina tada, još sam na neki način dijete, vrlo mlad, neiskusan, jeli, ali kad dođem kući pa godinu dana se moje mjesto priprema za moju mladu misu, jeli, onda se ti čak i pripadneš, mora biti sve dobro s moje strane, jeli, moram položiti sve ispite, moram se zarediti, sve javi moram... Javi se ta dodatna odgovornost, tako, je dodatna čak odgovornost. Malo i straha. Točno, točno, zato to želim reći koliko je, koliko shvatite preko njih, koliko je to važno što se vama događa. Ja možda tada nisam ni svjestan od svih svojih obaveza, jeli, jer već kao đakoni dobijemo i župe, idemo, ja sam bio u Solinu, u Gospinu otoku, to je puno krštenja, vjenčanja, velika isto dinamična župa, jeli, tako kad vi iđete u neke svoje obaveze i pastoral i niste ni svjesni da se kući vaše mjesto godinu dana priprema za tu veliku proslavu, jeli. I ja, evo, Bogu hvala, imao sam na mladoj misli 1800 ljudi. Do sada držim rekord. Do. Ali to je mala sredina, 800, da, onda 800 cijelo, obitelji cijelo u Opuzenu. Je došlo, svi su došli. Da, evo, to je, zato kažem kako je to bilo lijepo, jel? Znači 800 obitelji u Opuzenu je slavilo moju mladu misu. To je slavlje župe, ne samo prijatelja i rodbine, nego cijele župe, u tome jest ta ljepota. E, i zato kažem, to je jedno posebno iskustvo, jer njega je teško opisati. Ja tek s odmakom, kad nekad gledam slike ili tako kad s ljudima pričam, vidim koliko je svima ta mlada misa značila. Ili, čak je, evo ne znam, puno toga se obnovilo i u župi, ili da bi se moglo primiti goste, renovirala se, ne znam, crkva, bojalo se ovo, pripremalo se ono, ulice su se sređivale. Znači, doslovno cijelo mjesto je uživilo za taj jedan događaj mlade misa koja bi bila i za nekog drugog. Nisam tu negdje bitan ja kao Mihael Prović, nego želim reći koliko je župi takav jedan pastoralni događaj bio važan. Evo, isto se to ponovilo par godina poslije kada je Don Jure Bjeliš imao svoju mladu misu, jel? Isto tako, uistinu jedan lijepi događaj pastoralni. Da, za... Don Mihajle, a zašto vas zovu Mišo? Ja to Mihajl, pa to je od djetinjstva. Ja sam dobio ime Mihajl po djedu Miji. Uh-huh. A onda je valjda to Mihajl bilo teško izgovarati, pa onda je bio popularan u to vrijeme i pjevač Mišo Kovač i ime Mišo je bilo dosta tako nekako I kako vas sad češće zovu? Don Mihajl ili Don Mišo? Svi me zovu Don Mišo. Dakle, Don Mišo. E, tako da kad neko me negdje i pročita Mihajl Prović, ja nekad ne reagiram na Mihajl Prović. Dobro. I sad ste ovdje u Splitu voditelj ureda za pastoral mladi Splitsko-Makarske nadbiskupije, studentski kapelan i profesor ste na sveučilištu, na splitskoj teologiji itd. Što to znači ured za pastoral mladih? Onako kad doći spomenem riječ ured, imamo onako malo odbojno, kao da se to nešto radi o administraciji, ali zapravo nije tako. Ured za pastoral mladih je jedan od ureda, ili tu je i Caritas, ili ne znam, ured za obitelj, ili informativni ured, ili ovisi ko šta u biskupiji radi, ali svaka biskupija ima sigurno desetak ureda, ili tu je i crkveni sud. Ljudi će najčešće znati da postoji Caritas, to je možda nekako ured jedan od biskupiji koji je nekako možda potrebniji, ili pa se o njemu možda i najviše govori, ali evo postoji jedan ured koji ima zaduženje baš brigu o mladima. Ono što mi radimo to su, ne znam, neke sportske aktivnosti, evo naša biskupija gotovo svake godine organizira za nekih 25 splitskih župa, odnosno ove koji gravitiraju Splitu od Kaštela, jeli, Solina i tako okolo. I tu igra neki 500 momaka, evo cijelu godinu dana katoličku ligu koju smo nazvali Pavao II, Sveti Ivan Pavao II, jer je bio u Splitu, pa onda smo nekako u čast papi proglasili tu našu katoličku ligu. A uz to idu koncerti, imamo stvarno skoro svim našim župama jako dobre glazbene sastave, tako da godišnje imamo adventski koncert, u Korizmi jedan koncert za Svetog Duju Sudamija Fest i onaj jesenski Papa Fest koji je u Solinu već tradicionalno 20. godina, tako da evo četiri jedna lijepa, odnosno što festivale, što koncerte imamo i tu je ono baš zadatak okupiti te mlade glazbenike da nešto napišu, da skladaju i da izvode te pjesme. Ali. A uz te stvari, evo, ono, praktično svako godinu dvije dana imamo nekakva velika hodočaša. Bilo da se radi o nacionalnom susretu mladih, koji će sad 9. i 10. svibnja 2020. biti u Zagrebu. Ili idemo, ne znam, u TZ, ono, za doček nove godine, ili evo, kad je papa, kad ima međunarodne susrete mladih. Tako da, ima tu dosta rada, ali ima stvarno dosta i papira, dopisa i plaćanja računa. Tako da i ono ured je zapravo istina, jer uistinu se moramo ponašati kao jedan ozbiljan ured koji uistinu treba komunicirati sa mnogim drugim uredima. Evo, jedan koncert organizirati treba
pronaći dvoranu, poslati mnoge dopise, treba pronaći nekad i sponzore, treba poslije poplatiti sve te ljude koji su radili, svirali od bine, rasvjete, razlasa, često puta bude stvarno mnogo posla, ali uistinu je to jedan lijep posao, jer ishodi tog posla su uvijek nekako zadovoljstvo. Jel? Okupljamo se baš da bismo pokazali da smo nešto lijepo napravili za svoju župnu zajednicu i svi projekti su zapravo usmjereni za župni pastoral. Jel? Znači, jedino što bi mogao reći da našoj biskupi postoji zajednica mladih, zovu se Hrvatsko nadzemlje, oni su direktno pod uredom za pastoral mladih, jel? I oni su u principu i rade župne. Jako dobre stvari, poznati su. A svi drugi projekti su baš iz župa. Znači uvijek neko ko dolazi igra za svoju župu, pjeva za svoju župu, tako da i to je baš cilj da se ovaj ured bavi razvojem pastorala u župnim zajednicama. Dobro, vi ste i studentski kapelan. Trebaju li studenti mladi svećenika? Kakva su vaša iskustva, osobito kad čujem ove povike kao da svećeniku nije mjesto u školama, u znanstvenim institucijama, u studentskim domovima? U Splitu postoji, ne znam, vojni kapelan, postoji policijski kapelan, postoji bolnički kapelan, pa tako evo postoji i studentski kapelan. To je uloga, evo, u bilo kojoj od ovih institucija, nekakva nežupna uloga, jel? Znači mi smo uistinu kapelanije, nismo župne zajednice, utoliko nam je na neki način naša zajednica nekako virtualna, vidljiva i nevidljiva, jel? Tako, Splitsko sveučilište ima 22, čini mi se, 1000 studenata ove godine, jel? Ja ih normalno neću upoznat 10%, jel? Da bi baš znao nešto o njima, ali svaka splitska župa je na neki način isto njihovo mjesto za redovite mise ili njihove potrebe. Rekao bi da je uistinu i svaki splitski župnik isto studentski kapelan. Jel? Ali ono što studentski kapelan ovdje na sveučilištu radi, to je da imamo kapelicu ovdje u studentskom domu dr. Franjo Tuđman i da upravo tu jednu grupu mladih koji žive u domovima, imamo domove na Spinutu i ovdje u kampusu, organiziramo i da evo s njima nešto radimo. Od nedjeljnih misa, hodočašća, izleta i da im je netko tu na raspolaganju. Često puta je zapravo sama naša prisutnost kao svećenika u ovim domovima bitna, zato što evo ljudi mogu uvijek doći na nekakav razgovor, zatražiti možda i ispovijed ili evo redovito imamo svete mise i druge nekakve pastoralne aktivnosti. Tako da uistinu studentski kapelan ima dosta posla. Da. Naravno, neki će možda prigovoriti ono da se studentski pastoral ili rad s mladima ne pretvori samo u razonodu i zabavu. Zato mi se sviđa da ste vi u jednom razgovoru za Katolički tjednik kazali pastoral mladih je uvijek kristocentričan. Sastoji se od mnoštva aktivnosti i metoda rada koji imaju svoj smisao samo ako mladog čovjeka dovedu u zajedništvo s Kristom i njegovom crkvom. Kakvoga Krista danas mladi traže i kako je ga predstaviti? Pa raditi s mladima uistinu treba na razne načine. Na koje, ja to ne znam. Ja kad imam studente koji će sutra biti svećenici ili vjeroučitelji, uistinu im kažem, ja ne znam što ćete vi sutra zateći u svom poslu, jeli, koju grupu ljudi, koje su njihove potrebe, ali ono što je bitno uistinu je uspostaviti jedan komunikacijski odnos mene koji evo, prenosim tu Božju poruku i oni koji je trebaju primiti, jeli, ali ta se poruka može prenijeti kroz mnoge medije, jeli. Znači sport može biti jedan medij, jeli. Ali Katolička liga koju imamo kažem okuplja 25-6 župa, igra oko 500 momaka, svaki dan od ponedjeljka do petka se igra, jel? I ozbiljno postoje pravila, pravilnici, disciplinski pravilnik, pravila igre, jel? Imamo prave profesionalne suce. Jedino što je dodatak u taj redoviti sportski program je da nema psovke, ne smije normalno biti učnjave, ne znam ni ja. I to je to. Ali je zanimljivo gledati kako ovi koji igraju Katoličku ligu, jer često puta igraju i druge turnire po gradu Splitu i okolici, jeli, ovdje nema psovke, jeli, kako paze da nikoga... Već je ta činjenica na neki način jedno upozorenje. I samo da naše mlade ovdje u Splitu naučimo od muške, jeli, da ne psuju, mi smo odradili ogroman posao. Da. Razumijete, znači, a van toga njihovi župnici su i dalje njihovi duhovnici, oni vode njihov duhovni život unutar
župnih zajednica gdje uistinu konkretno i žive. A mi za njih još organiziramo godinu jednu duhovnu obnovu u jesen, jednu u proljeće i onaj pobjednik na kraju ide na nacionalnu završnicu, predstavlja našu biskupiju, tamo gdje se ko bude domaćin, nekad smo u Hercegovini, nekad smo u Hrvatskoj, ali igramo svi zajedno tu nacionalnu završnicu. Evo, to je jedan od modela. I sad takvih modela ima krcato. Ja sam nekad više vjernauka ili nekih razgovora duhovnih održao u kafićima nego u ispovjedaonicama. Da, to je taj specifičan posao biti zapravo mobilan. Ali je razgovor bio, eto, kristocentričan. Nekome sam kroz tu kavu i razgovor možda donio neku radosnu vijest pod navnike. Onaj problem koji smo započeli pričati, tu smo ga nekako riješili. Ako je baš trebao poslije sakramenat, utičemo na ispovjed u crkvu ili nešto. Ali često puta, baš mislim da ta naša hodočašća, koncerti, evo, sportske aktivnosti i sama druženja s mladima. Tu ljudi vjerojatno drugačije svećenika je dožive, često znamo mi čuti, no vidi kako je svećenik jednostavan, može se s njim razgovarati, jer nažalost nema nas dovoljno da svi mogu doći u taj interpersonalni komunikacijski alat, dakle da s njima razgovaramo osobu. Zato, to vole. Zato kažem da svaka ta stvar koju god organiziramo, ako je kristocentrična, onda ima smisla. Ako sam došao na rođendan, onda sam došao opet kao svećenik. Nekome sam donio neki poklon, bio sam malo sa tom grupom mladih i ja vidim da je njima drago da sam ja došao. Normalno, neću ja sad tu biti cijelu noć i ujutro da ne znam koliko sati. Ja obično imam neko pravilo da sam do 11 ponoća već kući. A oni nastave svoje druženje, ali je bitno da smo se kao svećenici pojavili, da smo im rekli da mi računamo da je njima normalno da se danas druže i da slave rođendan, imendane ili bilo šta drugo, ali da opet i to bude pristojno i ne znam. I tu vidim kristocentrično sebi, rekao bi da je duhovnost sve ono što mi možemo napraviti u jednom danu, samo da bude usmjerena prema dobru ili dobrim djelima. Dobro, Don Mišo, vi ste doktorirali u Rimu, doktor ste znanosti iz katehetike, katehetsko područje. Malo ćemo porazgovarati na temelju jedine papine pobudnice Amoris Laetitia, gdje upravo papa iznosi izazove mladih i nabraja neke od njih, probleme individualizma, nemotiviranosti za brak i obitelj, mentalitet protivan rađenju djece, rodnih ideologija, istospolnih brakova i tako dalje. Idemo početi od ovoga individualizma. On nije, čini mi se, samo danas odlika novih naraštaja i mladih, nego općenito čovjeka. Zašto su ljudi danas tako nekako otuđeni i oslanjaju se sami na sebe? Jel ovaj stil užurbanosti života nas uči sve moraš sam? Nema povjerenja u druge? Individualizam je nešto što je obilježilo naše trenutno vrijeme nekako. I mislim da je on s jedne strane koristan, ali s druge strane jako može biti opasan. Čovjek mora izgraditi svoju osobnost i mora postati netko. Jer mi smo svi slika Božja. Znači, Bog od nas želi da mi budemo dobri, korisni, da izrastemo i razvijemo to svoje ja. Ali nikad nije to naše razvijanje naše osobnosti usmjereno samo na nas osobno, jer onda se to pretvara u taj neki egoizam. Ja bih govorio da je jako važan taj egocentrizam, razviti sebe kao centar koji je bitan, koji je važan i koji ima nekakvu ulogu u ovome smislu. Samo što ljudi najčešće ostanu u toj jednoj možda početnoj fazi tog svog razvoja i budu usmjereni samo na sebe i pretvaraju se zapravo u egoiste. A onda iz tog egoizma zapravo kad oni gledaju samo sebe, kad su sebični, kad su zapravo oholi, kad postanu, rekao bi, čak grešni, jer to je sve su vrlo skliski tereni da se uistinu napravi nešto zlo sebi i drugima, onda se čovjek otuđi. I to je zapravo možda ta negativna strana individualizma, da ta jedinka zapravo postane sama sebi svrha i onda je uopće pitanje njezinog smisla. A oni sami zapravo iz takvog jednog stanja, a to i papa upravo to u Amoris Laetitia govori, onda upadaju u neku vrstu depresije ili besmisla. I onda ta depresija često puta se završava, rekao bi čak psihičkim problemom, ili se pretvara onda u neku nezadovoljnu osobu, puno agresije, puno mržnje, a to je zapravo to jer nije se razvila u osobu koja je sposobna živjeti svoj život s drugima. Tako da od individualizma trebamo doći do ovog, ajmo reći, suživota s drugima. Ali i dalje čovjek mora ostati ono što je. Znači, ne bojati se biti i odgovoran za sebe.
Možemo li tu tražiti onda i uzroke ovog drugoga izazova koji navodi papa, a to je ta neka zatvorenost bračnome životu, jer puno je nažalost djevojaka i mladića koji nisu ušli u brak, to nazivamo čak i bijelom kugom. Zašto je to tako? Koji su glavni uzroci tom? Pa glavni uzroci su upravo što iz tog individualizma, ako on nije usmjeren na drugoga nego samo na sebe i onda se pretvara ne u taj egocentrizam nego u egoizam, jeli, onda ta osoba uistinu nema smisla. I onda se uistinu jedna od posljedica, osim te mržnje ili depresije, javlja i taj uistinu osjećaj straha. I nesposobnosti otvorenosti za nekoga drugoga. Ali taj netko drugi je možda kolega na poslu ili općenito rad ili raditi nešto, ali još gore ako nismo sposobni niti otvoriti se u intimnoj razini i pronaći, ne znam, čak prijatelje ili eto bračnog druga, ili, da djevojke nađu momke, da momci nađu djevojke, da uistinu se ta intimnost živi ono u potpunosti, da iz njih izlazi radost, ili na kraju brak, da iz njih izlazi obiteljski život i djeca, ili. Vjerojatno je problem tome što je današnji način života na neki način unakazio mogućnost da se osnuje obitelj. Ljudi ulaze u kredite da bi kupili kuću ili su podstanari, zakupiti auto, radna mjesta su vrlo nesigurna ili vrlo kratko traju, dobiju se često otkazi, traže se opet neki novi posao i tu je nekakva cijela nesigurnost. A često puta, da budem iskren, imam osjećaj da puno ljudi je i nesposobno i emocionalno i duhovno za nekakav bračni život. Jer su još dosta, neodgojeni, ali ne spremni za to. I sad tu vidim možda problem i na crkve koji imamo pripreme za brak, ali možda ne dovoljne, jer tečaj traje doslovno par dana. Da, ali da taj tečaj je već u onom trenutku kad su ljudi već odlučili se. Da, i to često puta bude samo izvršenje forme. Ja mogu govoriti za, evo sad sam u ovom mjesecu imao dva vjenčanja, dva vikenda su se baš ženili ljudi koji su meni u uredu za pastoral mladih, jeli, i to je bilo super. Znači oni su se uistinu ovih par godina kroz hrvatsko nadzemlje ili kroz KBF gdje su studirali pripremali za taj jedan kršćanski brak. I onda vidite kako je tu sve lijepo i posloženo. Oni čisto su imati kriza o svom braku i ne znam nija, ali imam i druge prijatelje koji su se odnosno koji su dobili djecu, ja sam čak krstio dijete ili oni se još nisu vjenčali. Da. I sad zašto se ne vjenčaju? Čak nije pitanje niti ova ekonomska razina, nego taj neki strah, nekakva izgubljenost. Oni čak i ne vide vrijednost ili ljepotu sakramenta braka. E sad, možda smo i mi kao crkva, kažem, nedovoljno ih pripremili ili oni pod utjecajem dalje medija ili nekih drugih vanjskih čimbenika s vremenom se udalje od crkve i onoga što ih zapravo crkva uči. Ali osjećam taj jedan strah, ajme ako se oženimo, rastavit ćemo se. Da, da. Jedan pritisak. Evo ovdje radite sa studentima. Ima li studentica i studenata koji će svog duhovnog kapelana, duhovnika pitati o kako uspostaviti vezu s mladićem i djevojkom? Ili se samo javljaju kad dođe do ono prekinutih veza pa su onda u nekoj traumi, teškoći i razočarani? Ali to su teme koje mi imamo već i u propovjedima i često puta na našim sastancima, evo jednomjesečno je tribina nadzemlja, ili mi obično imamo tribine koje su dosta provokativne, onako malo šaljive, baš prilagođene za mlade srednjoškolce, studente, ili tako da manje više to su teme koje oni imaju tokom cijele godine, ili tako da i u samim ispovjedima, ili nekad pričamo općenito o njihovim vezama, o smislu tih veza, ili kao što pričamo i u smislu onoga što studiraju, ili ja uistinu pokušavam sa studentima kad razgovaramo ili kad se ispovijedaju da ih malo provociram, da pitam koji je smisao toga, jel se oni stvarno u tome vide, ili ja bih to gledao kao kroz, to često puta njima i spominjem, jel jako je bitno živjeti kršćanske kreposti, jel posebno vjeru, ufanje, ljubav, to su sad neke apstraktne stvari, jel, ali ja kažem ako ti nekoga voliš, jel, onda se vjerojatno prije toga mora se javljati ova vjera da je to. Jel ti vjeruješ da želiš imati brak, ti vjeruješ da želiš imati obitelj, jel ti se tome i nadaš, jel već živimo dvije kreposti, jel i onda se javi osoba koju voliš, jel. A kad imamo vjeru, ufanje, jel nadu i ljubav, onda im uvijek kažem, onda dolazimo na drugi nivo te igrice, jel onda se stvaraju nekakvi zakoni, nekakve odluke, jel'i, znači taj momak i djevojka moraju donijeti neke odluke kako će živjeti, jel'i, oni vjeruju da će uspjeti, oni se nadaju s ovom braku, oni se vole, jel'i, imaju ljubav, a
automatski dolazimo do toga kako sad živjeti tu našu vezu. E onda možemo govoriti o prebračnoj čistoći, možemo govoriti o njihovom poštivanju međusobnom, moramo govoriti o tome da moraju izvršiti svoje obaveze, s obzirom na studiranje, da uistinu znaju koristiti svoje vrijeme, iako bi oni najviše možda šetali i družili se, ne znam, jednostavno pokušavam da ono što učimo u crkvi, da znamo aplicirati na konkretan njihov život. I tako da, rekao bih da su današnje generacije vrlo inteligentne, I rekao bih da su vrlo i zahtjevne. Tako da svima uistinu često puta to su ozbiljni razgovori ili gdje oni imaju svoje argumente i čak bih rekao provokativne. Zašto nama crkva to ne da? Zašto nam brani? Danas najčešća je teza ništa se ne mora. Ja zato kažem, ako si ti to, imaš vjeru, ufanje i ljubav, ako si odlučio to studirati i voliš to i nadaš da ćeš završiti diplomirati, onda moraš sebi postaviti to šta moraš. Da ti sad neko kaže ništa ne moraš. A kako ne moraš? Ako voliš tu djevojku, onda moraš puno stvari prema njoj i automatski više ta teza da se ništa ne mora ne vrijedi. I na toj razini su došle i Božje zapovjede. Nije Bog nešto naredio apstraktno bez veze. Svaka zapovjed ili odluka koju prihvaćamo mora biti uistinu u ovoj vjeri, nadi i ljubavi prihvaćena. Tako da moram priznati da mi je s njima često puta zahtjevno doći, pripremiti se na te njihove, pitanja i razgovore. Nekad se nađemo i više puta, pa to budu diskusije koje traju. Jer često puta se dogodi da imam razgovor koji krene s nekim dišpetom, prkosom, čak bi rekao napadom, na crkvu, na ono što mi naučavamo, jer oni se s tim ne slažu. Ne znam, dođe mi djevojka i kaže, moj momak želi da mi spavamo, ja mislim da ono što vi govorite o prebračnoj čistoći dobro, ali meni je to sad kriza i ja mislim da bi to čak trebala vas ne slušati, nego slušati njega, mi se volimo. I kako sad objasniti? Taj argument, mi se volimo, koji sa sobom nosi raditi mogu što želim. Ali totalno kriva slika, crkva zapravo, nije zabranila. Zapravo, znači biti odgovoran, jel? Tako, i crkva uopće nije zabranila da se oni ne vole. Crkva želi da se oni vole, samo na koji način se voljeti. U toj prvoj fazi te njihove tek početne veze treba doći do onog intimnog spolnog odnosa kad je veza uistinu zrela i kad mogu preuzeti na sebe odgovornost za brak i suživot. Dragi slušatelji, ovaj program Radio Postaje Mir Međugorje, u tijeku je emisija Agape. Slušamo razgovor s Don Mihajlom Mišom Provićem, svećenikom Splitsko-Makarske nadbiskupije. Osvježit ćemo se uz jednu duhovnu pjesmu, a onda nastaviti naš razgovor uz ovo radijsko druženje. Jer si u opasnosti ljubav najveća. Jer me vodiš po putu mira. Jer me tvoja milost bira. Dajem ti srce svoje da upozna rane tvoje. Tvoje predajem ti svoje.
kad osjeti sušu. Predajem ti svoju dušu, najzaliješ kad osjeti sušu. Dugujem ti život cijeli, a još nudiš mi raj bijeli. Poštovani slušatelji, nastavljamo emisiju Agape u programu Radio Postaje Mir Međugorje. Naš sugovornik ovoga puta je dr. Don Mihael Mišo Prović. Nastavljamo razgovor u želji da još puno toga korisnoga čujemo od ovog angažiranog svećenika. Kako se zapravo odnositi i stalno moramo objašnjavati ljudima koji su imali kršćanski sakramentin brak, nakon toga su napustili tu zajednicu, došlo je do fizičkog razilaženja i kažu ne možemo primati sakramente, ne možemo ići na pričest, ne možemo ići na ispovijed. Što njima reći? Kako ih zapravo na neki način uputiti da shvate što se dogodilo? Mladima je potrebno dati ispravnu informaciju, biti iskren i dijeliti istinu. Znači, tu ne smijemo ništa lagati, nema muljanja, moramo biti vrlo transparentni, jer oni su isto tako vrlo sposobni doći do istih informacija do kojih i mi dolazimo. Samo smo mi kao svećenici možda već prošli neke informacije i nešto kao, ajmo reći, znamo prije njih, ali oni mogu doći do istih saznanja kao i mi. I kažem, stvarno su nove generacije školovane, inteligentne i vole raspravljati. Često puta se dogodi da su, neću reći sad, odgovorniji ili u nekom smislu, da me se ne bi krivo razumeli, u boljoj poziciji nego njihovi roditelji. I tu mi onda dolazi problem. Roditelji su se rastavili, roditelji su se ponovno oženili, roditelj je alkoholičar, roditelj je drogeraš. A oni su sad 20-30 godina od njih mlađi i oni su sad studenti i oni ne žele ponavljati greške svojih roditelja. I onda se tu sad javlja ta provokacija ili taj dišpet ili prkos koji sam prije spomenuo, jer oni uistinu ne znaju kako će sad sebe ostvariti. A ja im govorim da moraju preuzeti odgovornost, ja govorim da im crkva nešto, ništa ne brani, ali da moraju znati na koji način poštovati zapovjede. I u tom kontekstu je došla i papina pobudnica Amoris Laetitia, jer je to živući problem cijele katoličke crkve. Puno obitelji je danas uistinu ugroženo. I zato sad mlade obitelji gledajući, odnosno mladi momci i djevojke koji studiraju, gledajući sad taj svoje okruženje, vidu u kojim su problemima mnoge njihove bliske osobe, iz obitelji ili susjedstva, i onda se oni pitaju kako mi sad to dalje živjeti. Zato, ne znam, ta je pobudnica dobila dosta čak i negativnih kritika, ali mislim, onaj koji želi iskreno pregledati ili ko želi ući u srž problema, da će prihvatiti te neke teze kojima papa uistinu želi. Nama je pastoralni problem. Što raditi u župi sa ljudima koji žive recimo u kohabitaciji ili ljudi koji su se rastavili, ponovno ženili. Oni su i dalje u identitetu i Hrvati i Katolici i vole crkvu i svoju su djecu dalje i uredno odgojili u vjeri i ne znam nija, ali oni su pogriješili. I oni ne mogu izaći iz te svoje krize. I to je sad jedno uistinu etičko i moralno pitanje na koje je teško dati neki konkretni odgovor. To je malo teško reći 2+2=4. Da. To su sad te neke životne nijanse i to je ono što smo mi kao zajednica možda počeli gubiti takve ljude. Jer neko više uistinu, on je vjernik, ali više ne ide u crkvu jer se ne more pričestiti. On je vjernik jer ne ide u crkvu jer se svako propovjede napada nekoga koji je rastavljen. I onda ljudi jednostavno se povuku. A papa sad očito želi probati nekakav novi komunikacijski ciklus sa takvim ljudima da bismo njih vratili, jer oni su naši. I naša je briga, isto kao svećenika, da se brinemo kako s njima živjeti vjeru. I kako, je li uopće moguća vjera? A moguća, oni vjeruju. Da, ali su došli na zemlju radi grešnika, ne radi pravednika i sve to imamo na pameti. I zato smo sad mi tu jednom problemu koji ne znamo ni mi kako riješiti. Ako bi bili iskreni, što sa s tim? Ok, ti ne moraš se pričestiti, ali tu moramo možda paziti da u svojim propovjedima ne pretjerano napadamo nekakve. Da, znači, napada se grijeh nikad čovjeka, i to bi mora ostati princip. Evo, i to je onda što mladima stvara dodatni problem, i dodatni pressing
je li se isplati ući u vezu, kako ući u vezu, kako ići prema braku, je li? I svjesni su sami da često puta te njihove veze traju mjesec, dva dana ili godinu dana i da neke veze koje su trajale i po 5-6 godina, je li, da se onda slome. Da, i ništa gotovo kao da velika, nije trajno, je li? Da, jedna velika nesigurnost je općenito u svakom segmentu života. Gledajte, nesigurna su radna mjesta, nesigurni smo s obzirom evo, na najbliže i najintimnije odnose u obitelji, između braće, roditelja, ili danas svakoga na neki način izdaje. Jel? Tako da nije im lako zakoraknuti jedan i napraviti jedan korak koji će oni odgovorno reći, aha, ja ću to raditi, ja ću to studirati, ja ću s ovom osobom živjeti i to sve održati. Jel? Da. Dragi slušatelji, razgovaramo u studentskom domu u Splitu sa doktorom don Mihajlom Mišom Provićem. Don Mihajl Mišo, tako ćemo reći, rađanje djece. Vidimo da je uistinu malo djece u bračnim zajednicama, jedno, dvoje, nažalost mnogi ne mogu do djece, premda žele. Odakle se zapravo baštinio taj strah od rađanja djece? Zašto smo se mi kao narod najedanput našli u tom isto tako krugu zemalja koje rađaju jedno, dvoje ili maksimalno troje djece, a još prije možda 30 godina smo imali 6-7 u obitelji? Razlozi su baš ono veliki, jeli, posljedice su možda onog individualizma, jer čovjek je jednostavno nesposoban za brak, jeli. A postoji razlozi i ovo nekad stvarno i ekonomskog, jeli, ili ne znam kakvog pogleda, da ljudi uistinu smatraju da ne mogu imati više od dvoje djece i da im je to neizvedivo financijski poslije tokom cijelog života pokriti. Jel? Ali mislim da je najveći problem zapravo jedne kulture koja se nesvjesno stvorila i ušla u naše obitelji. To je baš ova posljedica modernog načina života. Jel? Neodgovornosti, živi se od danas do sutra, puno ljudi je sebe odgojilo da su vrlo komodni, hedonisti, totalni, jel? On gleda samo sebe, gleda nekad, mladi očevi kupuju igračke za svoju djecu, a zapravo se oni igraju sa tim malim helikopterom ili nekim vlakićima, jel? Da, da. Tako da ono, ili oni su kupili psa za dijete, zapravo oni su ga kupili radi sebe. Ili ne znam, ono, ali to mi sve bude simpatično na neki način, jel? Ali u jednom trenutku uistinu treba reći, sad sam odrastao i moram promijeniti svoj način života, nema više toliko izlazaka, nema više toliko druženja, potrebno je se opredijeliti za obitelj i za obiteljski način života. E sad je možda potrebno objasniti novim obiteljima zašto je važno imati obitelj. Danas puno ljudi nije, uopće ne želi imati obitelj radi karijere. Ili žena koja radi ne može ostati trudna, dobit će otkaz, ne znam nija. Ali neki koji, evo gledam, čak i ljude koji rade na sveučilištu, jedno, dvoje djece, onda se posvete doslovno svojoj karijeri ili, ne znam, političkom životu ili profesorskom ili općenito, ne znam, jednoj vrsti svog pogleda na svijet, gdje jednostavno treće dijete je isključeno, zabranjeno. Zapravo ne uključuju vrijeme za djecu. E, a onda mi je samo opet super sebe. I druga stvar, kad im se dogodi slučajno treće dijete i kad se rodi, onda su svi sretni, jel? Mm-hmm. Samo je to ono nekad smiješno, kao da nisu sami mogli dokučiti do toga da će i svako novo dijete zapravo neizmjerno obradovati. Jel? A često puta oni i upadaju nakon neke godina i krize, dolaze do kriza u braku i ne znam nija, zapravo djeca često puta novorođena ili tada rješavaju to nekako, odnosno više izbližu, spoje i riješe nekakve njihove krize nakon 10-15 godina braka. Jel? Jer kad pogledate statistički, nakon tako nekih 10 godina braka uistinu dolazi do neke krize koja je možda sama po sebi i normalna, jer su se oni u nekom razdoblju života najviše bazirali na djecu. I sve su centralizirali prema osnovnoj školi djece. Poslije djeca odu u srednju školu ili na fakultete, ovi ostaju sami i kao da više ne znaju zajedno komunicirati. I ostane sad neka rupa i onda krene ta neka kriza. A zapravo kad se tada već ima jedno drugo malo dijete, koje ne mora tada biti od godinu dana, neka je ono u osnovnoj školi, ali da se ima još jedno to treće dijete ili četvrto, kako im ono vraća smisao da opet svaki dan imaju razloga da ne znam, odu u školu, da dijete dovedu, da ga odvedu na sport ili ga vrate sa sporta, da nešto zapravo rade. Tako da, ne znam, mislim da se stvorila kultura
Sveti Ivan Pavo II je govorio o kulturi smrti koja se odnosila i na pobačaj, ali općenito mislim da je trenutno vlada ta neka kultura da ne treba imati djecu, da ne treba imati brak, da živiš sam, da je to možda nešto najbolje. A zapravo posljedice toga će tek doći recimo za 10-20 godina kad ta generacija ode u mirovnu, kad počnu živjeti tu svoju jednu starost koja će biti sigurno očajna jer će biti totalno sami. E, a onda ko će pomoći? Nešto donijeti, kupiti, ako si bolestan, pomoć pri liječenju ili bilo čemu. Znači jednostavno, ovi koji žive individualno kao individualisti, s kim će imati svoju starost? Jel? Naravno da ne smijemo zaobići ni temu kad govorimo o ovoj papinoj pobudnici, selilaštvo. Razumije se, ljudi su uvijek i odlazili i dolazili, putovalo se, migracija je uvijek bilo. Ali novijeki oblik migracije je sigurno malo drugačiji. Vidimo da naši mnogi odlaze iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, mnogi odlaze jer nemaju perspektive u svom mjestu, ali ima čini mi se i onih odlazaka koji su onako, čisto idemo probati ili drugi su otišli, zašto ne bismo i mi, i zapravo ne znaju kamo se upućuju, bivaju tamo razočarani u tuđini, ali nemaju snage za novi početak i povratak opet kući. To je opet pitanje kulture. Trenutno se stvara baš ta jedna kultura selilaštva kao da je to nešto poželjno i dobro. Ja sam osobno živio 6 godina u Rimu dok sam studirao kao svećenik tu katehetiku i pedagogiju, jeli, i uistinu sam jedva čekao kad ću se vratiti u Hrvatsku, u Split. Zašto? Ne znam, meni u Rimu bilo super. Živio sam u Zavodu Svetog Jeronima, bilo mi je baš ono ko hotel s 5 zvjezdica, sve super hrana, smještaj u centru si Rima, od Vatikana neki kilometar jeli daleko, ispred kuće mi je Fontana di Trevi, Piazza di Spagna, ono točno, ne može biti ljepše, jeli. Znači neko želi to vidjeti, jeli, a ja sam tu živio 6 godina. Ali što nemate? Nemate prijatelje toliko, jel? Imam prijatelje, normalno svećenike koji su tu, ali tu su godinu, 2 dana. Prijateljstva su ono vrlo površna ili vrlo ono nekako diplomatska, ne znam ni ja, jel? A doma su mi ostali pravi prijatelji. Imaš obitelji, nemaš... ono, nekad jednostavno osjećaš tu jednu vrstu samoće, osjećaš jednu vrstu, skoro bi rekao, otuđenosti, da živiš u nekom svijetu koji nije normalan svijet, jel? Jer samo odeš ujutro u školu, budeš cijeli dan u školi, vratiš se doma, a imaš sve, jel? Ja sad mislim da se to često puta događa i njima kad žive vani, jel? Da od ujutro na posao, budu cijeli dan na poslu, vrate se kući, obitelj opet i ne vide, jel? Ili se čuju na telefon i tako koliko godina, jel? I pitanje koji je to smisao, jel? A kad će se oni vratiti kući, jel? Hoće ikada, jel? I pitanje je uistinu koji je smisao takvog života, ili to ono da imaju život u punini što Isus želi, jel? Ja bih rekao da je puno ljepše živjeti u Hrvatskoj, samo da ovdje mi kroz, ne znam, možda i izbore i neki presing na naše gradonačelnike, načelnike i politiku. Da malo više pravde, poštenja. Da, moramo utjecati na njih da se uistinu u našim malim zajednicama, jeli, od mjesta gdje se živi, nešto napravi. Od ceste, struje, vode, do kanalizacije, do radnih mjesta, pa neka mala tvornica, mala firma može zaposliti određeni broj ljudi. Jer mi smo kao narod, nadam se, vrlo skromni, vrlo pošteni, vrlo dobri, jeli? Ali znamo biti i najgori u tim verzijama. Jeli? Tako da, sve pitanje što želimo izgraditi. Jeli? Sigurno je puno ljepše živjeti u ovoj našoj klimi, jeli? I podneblju, jer je evo, tu more, rijeke su, lijepe šume, uistinu uvjeti života predivni, jer cijeli svijet zapravo dolazi ovdje na odmor. A mi iz toga raja bježimo negdje gdje je hladno, gdje da, je kiša. Osim toga, osim tih ljepota koje vi ističete, ne smijemo zaboraviti ljepotu odgoja djece u ozračju, uglavnom normalnih, zdravih učitelja, nastavnika, profesora, dok vani vidimo kakvi sve nastavnici i učitelji ulaze u učionice i nastrani i zapravo daleko od onog kršćanskog načina života. Meni kad dođu prijatelji iz Njemačke, imam neke i rodbinu u Londonu, neki Italijani kad mi dolaze, znači to su nekakva tri zone odakle mi dolaze nekad ljeti prijatelji. Oni, njima je čudno da oni mogu, ne znam, u Opuzenu na trgu sa mnom pit kavu i da im djeca mogu šetati po trgu. Jel? To se u Londonu ne može dogoditi. Jel? Znači, dijete mora biti skoro zavezano s njima jer će ih neko u shopping centru ukrasti, ne znam. Ja. A naša djeca jednostavno budu na plaži, svi se kupamo i svi, ono, neki on samo, rekli bi, na oku. Jel? Ali ne mora biti. I Bogu hvala da je takav nekakav ambijent da se možemo slobodno i kretati, slobodno i ponašati. I tu se zapravo vidi da živimo jednu slobodu koju vani nema. Jel? Koja je vani jednostavno nestala. I ovdje je još uvijek to super što
ne znam, ajmo reći susjedi brinu o susjedima, ali sve se još uvijek dijeli, možete s nekim popit kavu, neko će vam donijeti, ne znam, ako imam lubenice, evo i tebi koja, imam, ne znam, poma, evo sad ću ja donijeti, ne znam, 2-3 kila pa ću podijeliti sa susjedima, vanka to ne postoji, vanka se uopće ne zna ko kraj koga žive, mislim da to i naši slušatelji jako dobro znaju, jel? Ali dok to imamo ovdje, ne znamo možda cijeniti, jel? Tek kad odemo tamo, kad vidimo, aha, ja sam bio na jednom rođendanu u Njemačkoj gdje sam bio pozvan na rođendan, na kraju je rečeno da svak na odlasku plati svoj račun što je pojeo. Jel? I da ja pitan ove druge prijatelje Njemce, pa zar nije rođendan, zar ona nije nas častila? Kaže, je, ona samo častila torton. Eto, i to je bio rođendan. A naši rođendani na šta sliče, jel? Da, uistinu, to su pravo, svadbice, pravo slavlje, prava da. Prijateljstva, osjećaš se ugodno, jel, sutra ću slaviti ja svoj, danas slavi on svoj, tako, to nekako ide, jel. Ali ovdje ona pozvala sve prijatelje i samo je častila tortu, oni svake platio svoj račun. Da, svi ostali plaćaju svoje, da, to sam ja doživio u Belgiji, tako da, u Engleskoj. Skroz jedna drugačija kultura, ali ne bi ja sad htio ni govoriti protiv njih, ja želim dopustiti da svatko živi svoju slobodu koju hoće, jel? Ali oni su tako izgradili svoju kulturu. Ja samo želim reći da našem čovjeku koji je nikao u našoj kulturi, to naš mentalitet nije. Tako je, kad dođe tamo da se mora loše osjećati s tim, jel? I da je, ako ikako moguće, bolje da ostanu ovdje i da rade i da ovdje grade svoju budućnost gdje je uistinu njihova i povijest i kultura i vjera i identitet kompletno, jel? A da je sigurno lijepo. Samo se moramo malo potruditi da bude uistinu sve pošteno, mislim sve pošteno. Da. Hoće li ikad doći, to je preveliki ideal, jer, ali da svatko pronađe jedan svoj normalan, izbalansiran način života. Da, Don Mišo, evo kad govorimo o našem vremenu, svi govore da je ovaj svijet potreban nove evangelizacije ili reevangelizacije. Odakle bi trebala početi ta nova evangelizacija? Ko bi trebao biti njezin impuls? Kako je provesti? Gdje početi? S kim? Kako? Gdje? Biblijska slika jako lijepo to opisuje. Novo vino u nove mješine. Ali uvijek je vino. To vino je Božja riječ. Samo ovogodišnje nove generacije mladih ljudi imaju nekakve svoje nove stvari kako oni komuniciraju i na koji način oni žive. To je potrebno nekako uskladiti. Jer evangelizacija uvijek je evangelizacija. To je nova. Ha, slušajte, danas imamo novu televiziju, novo auto, ali je opet to auto, to je opet televizor. Jel? Samo to što je novo, jel? Uh-huh. Opet je to vrlo slično i vrlo isto, ali idemo uvijek nekako naprijed. Jel? E sad ne treba se bojati tog novog, jel? S druge strane, zato sam rekao, kroz sport, ko što je možda nova vrsta evangelizacije, kroz glazbu, koja je potpuno nova vrsta evangelizacije. Jel? Evo, mi smo imali misu ovdje u kampusu u sportskoj dvorani. Da. Znači, nije pitanje li to sportska dvorana ili je crkva, ili će biti ledena. Isus je okupljao učenike na, evo, od tabora do ne znam, govor jezera na gori, jeli, gdje je stigao. Jeli. Znači, to mjesto, to je to nešto novo. Jeli. I on je zapravo sve radio novo, jeli. Ali je imao uvijek isti nauk, to se nije mijenjalo. Tako da ovog novog se mi ne možemo bojati, niti ćemo ga ikad spriječiti. Jeli. Ali u to novo moramo ostavljati ono kvalitetno, a to je to vino, vam reći, jeli, koje se ne mijenja. Jeli. Znamo šta je vino. Ako je dobro vino, onda će ostati i nova berba dobra. Da, evo, dobro znamo sad što je zapravo novo vino, to je Božja riječ, Božji nauk, nove mješine su ljudi našeg vremena. Tako je, i okolnosti u kojima ti ljudi žive. Ali jesu li ljudi danas nekako spremni čuti nu pravu istinu? Možda nekada i svećenice onako oprezno ponašaju, pa neće baš radikalno ni navijesti Isusov nauk, nego ćemo se malo možda prilagoditi ili razvodniti Božju riječ, poruci današnjeg čovjeka, sve pod jednom krinkom da ostanu u našoj zajednici. Ali moje mišljenje je da mi ne možemo sakriti istinu. I čak i kad je mi djelomično kažemo, jeli, ako se i bojimo reći istinu do kraja ili ono što bi trebali reći s oltara ili u privatnim razgovorima, ljudi su dovoljno inteligentni da oni sami mogu doći do te svoje istine. Zato sam to već prije govorio. Ja kad studentima pričam, oni su nekad inteligentniji od mene. Bolje vide problem ili rješenje nego čak ja iz svog kuta gledanja. I tu vidim tu budućnost crkve. Jel? Da mi uistinu dopustimo mladim ljudima i novim generacijama u toj novoj evangelizaciji da oni samo shvate da ih Bog voli, jel? I da im Bog želi dobro na ovom svijetu. A da oni moraju pronaći putove kako će osmisliti taj svoj uzemaljski život. Ali da crkva ima jednu svoju tradiciju i povijest koja je uistinu pomagala stoljećima ljudima da dođu do tog jednog lijepog i normalnog života. Jel? E, to je sad pitanje slobode. Jel?
Znači, mi njima ne smijemo, pod navodnike, nametati istinu, jel? Ali ih moramo voditi da oni sami dođu do tog trenutka istine. Jel? Ne znam jeste li gledali film Moje grčko vjenčanje? Nisam. Jedan onako simpatičan film, komedija, jel? I sad tradicionalna je grčka obitelj, otac je šef svega, on određuje sve. Jel? I sad ima čer koja radi u njihovom tom jednom, kao mali restorančić što vode, jel? I sad oni su htjeli da ona upiše tečaj informatike. Jel? I sad njegova sestra i njegova žena se dogovaraju sa strane kako će one sve izmisliti i da to na kraju bude njegova odluka. E, jesu one njega tako dobro znali, da su one, šta ti misliš, bi li bilo dobro da naša čer ode ovo, pa onda ova kaže, pa da, ne bi bilo loše, ona će s tim digni standard, jel, naše ove male, malog restorana, ovo, ono, onda on kaže, evo, super, upisat će tečaj informatike. Jel. Evo, to mi trebamo jednu takvu vrstu metode raditi s mladima. Jel. Voditi ih, ali da njihova bude odluka, a ne da mi kažemo, e, moraš to. Jel. Ili, ne znam, čak da, kažemo, bilo bi dobro... Da biti, opet ponuda, nije... biti ponuda koju će oni zabrati. Tako je. Znači, mi njih trebamo samo dovesti do istine, jer istina je jedna, ne može biti drugačija. I oni su često puta i svjesni, ono, kao što kaže Sveti Pavo, duh je voljan, ali tijelo slabo. Jer nekad smo mi sve znamo i sve bi mi htjeli, ali kad dođemo do toga ne da mi se. Ili ne mogu, ili na kraju čak i neću. Tu vidim kao metodu da ih treba prihvatiti kao ozbiljne sugovornike, ozbiljno otvoriti teme i ozbiljno reći da su oni ti koji će donijeti odluku i neka donesu što oni misle da je najbolje. Jel? Pa ako ih pogriješe, s vremenom ćemo, ako ih pratimo i vodimo, opet ih usmjeriti. Jel? I to je i Amoris Laetitia, papa cijelo vrijeme spominje važnost tog duhovnog vodstva, jel? I integracije mladih. Ali ne da mi njih integriramo, oni sebe moraju integrirati. Jel? I tu je sad doslovno prebacivanje centra. Nije u centru župnik, jel? U centru su vjernici. Jel? Isto nama na fakultetima. Nije u centru profesor, u centru je student. Mi smo uistinu ti mentori i mi smo uistinu te osobe koje nekoga vode da bi oni došli do istine. Jel? A to što mi istinu znamo već prije, ako je znamo, jel? Ili mislimo da je znamo, to samo trebamo na ispravan način prenijeti njima. I tu je sad nova evangelizacija bitna. Jel? Na nov način znati prenijeti. To je kao jedna nova cesta, jel? Neki novi kabel koji spaja, jel? Dva aparata. Da, kako onda čuti prigovore, kaže, puno se soltara moralizira, a malo evangelizira. Naravno da moramo govoriti o moralu i o navještaju, ali gdje nekako tu naći mjeru? Moraliziranje nama u katehetici jedna od kao negativnih elemenata evangelizacije. Zato što ona ne smije ostati sama na sebi. To može biti onda kao prazne riječi. Znači, mi učimo moral, jel, ali ne se pretvoriti u moraliziranje. Jer ovo poduka o nekakvom moralnom etičkom djelovanju, jel, mora se gledati kroz iskustvo s jedne strane osoba, a s druge strane kroz naše svjedočanstvo koje to prenosimo. Jel. I onda se tek može govoriti da to nije moraliziranje, jel? Ali to je najjednostavnija stvar. Ne mogu ja sad nekome govoriti, ajde to nešto radite, a ja to ne radim. Jel? Znači, ja prvi moram pokazati, jel, da posvjedočiti da i ja to živim. Jel? A s druge strane, neka oni vide svoje iskustvo kad to rade i kad to ne rade, kako se osjećaju. Jel? Najbanalnija stvar, jel? Psovanje. Jel? Ako ja sad te nogometaše moram tamo učiti, imamo pravila da se ne smijem psovati. Ako ja sad psujem ili govorim prosto, a još sam svećenik, oni to vide, onda je sve palo u vodu. Znači, moje svjedočanstvo mora biti da ja živim ono što govorim. Jel? A s druge strane, onda će oni vidjeti kako je kad igraju nogomet i kad psuju jedan drugome svašta i kako je kad igraju nogomet i kad nisu psovali. Da se sigurno osjećaju bolje i ugodnije i da ima više poštovanja i da je to jedan skroz sasvim normalan i lijep odnos. Jel? I zato, s jedne strane, oni moraju imati iskustvo, a mi moramo imati svjedočanstvo. I ja mislim da je onda moraliziranje izbačeno iz igre. Jer što je stvar? Oni svi nas sve znaju. Jel? I bilo koji župnik koji dođe nešto propovijedati, pa ljudi već znaju da li on to imalo živi ili ne živi. Jel? I možda znaju više o nama nego što smo mi svjesni koliko nas oni dobro poznaju. Jel? Da. Privodimo pomalo kraj ovaj naš razgovor, ali Don Mišo, ne možemo mi izbjeći ovo vrijeme u kojem mi živimo i na neki način s pravom se neke stvari možda i prigovaraju evo pastoralnim djelatnicima i crkvi, ali isto tako prenaglašeno se govori kako danas crkva ne treba našem društvu i tako dalje. Zaboravlja se da je crkva zapravo kreator ne samo znanosti i svih procesa u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, nego i Europi i svijetu. Kako danas čuti te povike koji jednostavno kažu tipa da
su nasilnici katolici. Evo, znamo sada kad se dogodio slučaj u Zadru, važno je bilo ljudima kazati da su nasilnici kao katolici, da su primili sakramente, potom da ne treba davati novac za crkvene institucije, treba dati ženama za anesteziju i tako dalje i tako dalje, da se crkva ne treba miješati u moralne odluke ljudi oko pobačaja. Što se to događa? U kakvom mi to licemjernom društvu živimo? Često puta je u pozadini interes i novac. Je li određene institucije žive toga što ljudi čine pobačaj, ili što se kupuju kontracepcijska sredstva, ili što ja znam dalje. Ali ja mislim da se to oko toga ne bi trebali previše ni brinuti. Je li, to je nekako stvar, evo vi ste za medije stručnjak, je li, da je to baš manipulacija medijska. Je li, da se tu vodu nekakvi virtualni medijski ratovi, provokacije i ne znam ni ja. Zato kažem, ako su naši mladi inteligentni, ako ih mi učimo u startu da oni znaju razabirati što je dobro, što je loše, ne da im mi dajemo gotova rješenja, je li, onda će oni sami vrlo brzo otkriti koji je portal nešto lagao, a koji nije lagao. Je li, sad je bilo jedno istraživanje u Zagrebu, je li, na Filozofskom fakultetu, znači Filozofski fakultet u Zagrebu, već znam identitet, ili s druge strane su zelenog pravnika koji su lijepo ni dvojica napravili anketu koji su dokazali kako je drastično opao broj vjernika i ljudi koji idu u crkve, ne znam ja. Kad malo bolje pročitate, onda vidite da je to vrlo mali broj taj, ali u tekstu ispadne kao ono, pametan čovjek više ne ide u crkvu, ili to je samo za glupe i za nazadne. A onda zapravo iz daljnjeg dijela teksta skužimo koliko ljudi iselilo iz Hrvatske i vamo je tamo. Na kraju ispadne ko je inteligentan da će skužiti da smo na istom broju vjernika i da se ništa bitno nije promijenilo, ali da jedan broj ljudi, pa i vjernika, iselio iz Hrvatske. Da. I da se vjerojatno zbog toga onda u nekim mjestima smanjio broj vjernika. Gledajte, u Opuzenu je otišlo oko 80 momaka u Irsku. Naravno da ne mogu biti, znači, opozorni na misiji. Tako, i to je znači automatski svake nedjelje 80 muških manje u crkvi. I sad ako neko gleda statistiku, reče, aha, evo, pao je broj vjernika u Opuzenu, a to je katoličko mjesto, da. 800 obitelji, ne znam. Da, to u istom kontekstu možemo promatrati onaj broj uposlenih, kaže, nikad manje nezaposlenih u Hrvatskoj. Zato što su otišli vani? Pa zato što, evo, ono, sažetak svega je da. Velik, trenutno nekakav, nazovimo ga virtualni medijski rat protiv katoličke crkve, koji je, nadam se, svima vrlo vidljiv koliko je god on virtualan, jel? I da sve što radite dobro i korisno neće vam nikad mediji objaviti, da sve što radite dobro za, ne znam, bilo bolnice, humanitarno ili nešto, da vas isto nekad mediji, ili će vas vrlo površno... Da, ili će tražiti u tome neku dlaku jajca. Evo, ako ste u zadnje vrijeme pratili veliku akciju ovdje u gradu Splitu, odnosno u cijeloj Hrvatskoj, 72 sata bez kompromisa na Hrvatskoj radio televiziji, ako ste gledali Dnevnik ili negdje izvještaj koji je bio, bilo je sve prikazano, ali nikad se nije reklo da je to radila katolička crkva i nigdje se nije spomenula uopće crkva. A to je projekt crkve, jel? Ali se samo govorilo da su to humanitarni projekti, da su to volonterski projekti i uzimali su se izjave tih momaka i cura, ali što su god išta pokušali reći da je crkva, to se rezalo i izbacivalo. I dobili ste, ja sam to baš pratio jer sam dio tog projekta, znači nigdje se nije spomenulo da iza toga stoji biskupija, da iza toga stoji Isusovci u Zagrebu, odnosno Skac je i krenuo u Palmotićevo u Zagrebu, ne, to je nevidljivo. I to je sad manipulacija. Da, to je ta manipulacija, znači, koja je u medije na otišla ali mnogi površna nasjednu, informacija. Mnogi na to nasjednu. Iz medija otišla vani površna informacija da to je bilo u 5-6 hrvatskih gradova i kako je to okupilo par tisuća volontera, ali ostalo na volonterima. A nisu rekli da su to bili katolički volonteri. Jel? I da iza toga stoji katolička crkva u Hrvatskoj. Jel? To je ta crkva koja je prisutna u vrtićima, u školama, koja ima križ na zidu i koja vjeruje u 10 Božjih zapovjedi i ne znam ni ja. Eto, ta to će biti filtrirano. Jel? I mi smo na to zapravo već naučili. Jel? Imat ćete koncert veliki, ne znam, sutra na Gripama ili u Zagrebu, negdje, evo, Laudato televizija okupila 18.000 ljudi u areni u Zagrebu, mediji to uopće nisu nigdje pokazali. Zašto? Jer se boje reći da postoji tako veliki broj ljudi koji je došao na koncert. Jel? Jer onda im se kvare njihova slika da je nas sve manje, da smo mi glupi, a da su oni inteligentni i ne znam ja. Znači, ali ne morate ljude opet prevariti. Svi su u sposobnosti opet doći do medija i doći do informacija. I... Da, nekad se stvori taj kontraefekt, zapravo ljudi onda shvaćaju da su izvarani, da su slagani. Ali meni je to čak super. Da. Zašto mi je super? Jer ja ću sad prvi upravo ovo njihovo istraživanje dijeliti okolo studentima. Da. Da vide, kako su oni neka glupi. Neka vide kako nas, kao idu nas prevariti. S čim? Tako da, obmana. Te njihove stvari zapravo nama često puta pomažu i utvrđuju ljude u vjeri, u svojim uvjerenjima.
Evo, don Mišo, ugodno smo razgovarali ovdje u prekrasnoj sobi na 9. katu. Cijeli Split gotovo vidimo. Mnogi su nas i slušali u ovoj emisiji, mnogi iz vašeg kraja u Neretvi. Naši dragi slušatelji, što im za kraj reći općenito ljudima koji su uz nas? Pa ja bih rekao za kraj da je potrebno ono što je Sveti Petar govori u prvoj poslanici. Znači, pronać razlog vjere u Boga. Zašto vjerujem? Ja sebi moram odgovoriti zašto vjerujem. Ne, to nije na silu. I ako ja se opredijelim da ću živjeti kao vjernik, nikome ne branim ni moje grijehe na kraju. Ali svatko od mene očekuje moju ustranost u dobrim dijelima i borbu protiv svojih slabosti i svojih grijeha. I mislim da je to ispravan put. Nemojmo lagati sebe da je sad to sve nešto tako lako doći do svetosti života. Ali svetost života je nešto čemu težimo. I svatko od nas ima iskustvo i svetosti u životu i grešnosti u životu. I sigurno kad smo se osjećali sveto da znamo da je bilo super. I sigurno smo svjesni kad je bilo onih grešnih situacija smo se osjećali loše. E sad, da li sebi želiš dobro ili loše? Biraš. Ili, znači, posvijestiti vjernicima i slušateljima, ili, da su oni ti koji žive svoj život, ili, ali usmjereni prema Kristu, prema njegovim zapovjedima, odnosno općenito Božjim zapovjedima, ili, jer Isus sve što je govorio je predstavljao oca i oče nekakav zakon, moralni red i koji dolazi do nekog mira, spokoja, ne znam nija. I to bi istinu želio svima, ili, da u svome životu ostvare mir svog života, spokoj svoga života i uistinu svetu svog života. Poštovani slušatelji, hvala vam što ste i ovog puta bili uz nas. U ime svih vas želim plodonosan nastavak pastoralnog rada koji čini dr. Don Mihael Mišo Prović. Hvala mu za ovaj razgovor, za susretljivost i za sve ono što čini osobito za mlade i studente. A mi se uz Božju pomoć vjerujem čujemo i idućeg puta. Do tada lijep pozdrav šalje vam urednik i voditelj ove emisije, fra Mario Knezović. Mir vam i dobro.